Gledatelji, molimo za pozornost, ovo je važna sigurnosna obavijest. Zbog neprimjerenog ponašanja gledatelja koji omete utakmicu korištenjem pirotehnike. Sudac je upozorio da će zaustaviti utakmicu. Korištenje pirotehnike na nogometnim stadionima neće se tolerirati. Molimo, nemojte sumnjati da će utakmica biti zaustavljena, a može biti i prekinuta ukoliko se nastavi korištenje pirotehnike. Pomognite svima da uživaju